Dobro jutro. Dobro jutro, gospodine James Cannon. Dobro jutro članovima vašeg benda. Ako nam možete predstaviti za bubnjevima. This is Duncan on the drums. To je Duncan koji svira na bubnjevima. This is Pat Walker on the fiddle. Ovo je Pat Walker na gitari. E, mi vas već u Hrvatskoj gledamo 13 godina, sad sam malo sredio podatke o tome, a već tradicionalno i za Dan Svetoga Patriha svirate u Hrvatskoj i evo i u našoj emisiji Dobro jutro Hrvatska. To je nacionalni praznik u Irskoj. Yeah, it is, yeah, of course. Jest, tako je, i imamo uvijek velike proslave. I to ne samo u Irskoj, nego i diljem svijeta. Ponosno na današnji dan, na današnji praznik, što biste poručili Ircima koji nas gledaju? It's great that there's so much respect for Irish culture. Sjajno je što se toliko poštuje irska kultura diljem svijeta. Nije od uvijek bilo tako i zato je to doista divno. Ja ću reći da vi večeras svirate u klubu Sax u Palmotićevoj 22 u Zagrebu. Kakav će to biti koncert? Što ćete izvoditi? Pa svirat ćemo uobičajenu mješavinu irske tradicionalne glazbe, a jednako tako i glazbu Johnnya Casha. Biće vrlo živahno, vrlo zabavno. Nadamo se da će ljudi plesati i dobro se zabaviti. A u Hrvatskoj ćete provesti neko vrijeme, svirat ćete još u Varaždinu i Samoboru i, kako su najavili organizatori, još jedan koncert iznenađenja u Zagrebu, ali za sve one koji ne žele propustiti priliku vidjeti vas, ja bih preporučio Sax večeras u 20 sati. Yes, yeah. It's a Sax club is a Da, klub Sax je naš prvi koncert. Već dugo vremena dolazimo ovamo i sviramo ovdje. I večeras je prava večer za zabavu. A posjetit ćemo još neke od lijepih gradova u Hrvatskoj. I nadamo se da će se i vrijeme popraviti u skorije vrijeme. Jeste naučili dosta hrvatsko, koliko vam još fali lekcija? Malo. I need a lot more lessons. Trebam još mnogo lekcija, no trudim se. Sada već mogu naručiti hranu i pić. Jel nam još sad možete objasniti tu riječ slonče? Dajte prvo vi to izgovorite. Yeah. Which word? Znao sam da me neće razumjeti. Slonče. Slonče. Slonče is like živjeli. Slonče znači kao živjeli, dakle to je ono što se kaže kad se podigne čaša i to je na irskom jeziku. Dakle, nazdravlje, uzdravlje. Živjeli, ali ako želite dakle biti friendly, prijateljski prema Ircima, onda recite slonče. I sad kad smo to učili, to je kao mali slon, pa slonče. Tako je to na jedno, little elephant means slonče. Aha, ok. Slon, pa slonče. We've got a pun there, right? Da, evo malo lekcije. Well, there's plenty of words in Croatian that are funny. Mnogo je riječi u hrvatskom koje su smiješno zvuče na engleskom, odnosno irskom. Slonče, da. Eto, to je bila lijepa lekcija. Evo, uživajte kod nas. Da, svaki dan imamo priliku nešto naučiti. Dragi gledatelji, nadam se da ćete se susreti sa The Sinnersima i da ćete uživati u irskoj glazbi. Inače, Sveti Patrik štiti vas i od ugriza zmija. Pa onda za sve moje prijatelje na Velebitu, planinare koji će, dakle, oko Starigrada, Paklenice i Selina, naravno, planinariti. Nadam se da će zazvati Svetog Patrika da ih čuva od tog simpatičnog poskoka. A mi nastavljamo emisiju. Hvala lijepa, vidimo se na kraju. Jel? Slonče, little elephant. A mi ćemo... Yes, hvala lijepa. Na kraju. Da, vidimo se, hvala vam lijepo. Još jednu. A sada molim režiju da pusti filmski pregled.